Počite. Dobar dan, ja sam Malena i danas ću predstaviti program broj 16 granuliranih materijala koji glasi. Predložite studiju koja uključuje svojstva i ponašanje granuliranih materijala. Istraživajući ovo, zapravo sam saznala da su to najzastupljeniji materijali u farmaceutskoj prehrambenoj industriji te u građevini, ali zbog dostupnosti materijala bazirala sam se na prehrambenoj farmaceutskoj industriji, te modelom takve upotrebe sam pokušala utvrditi svojstva granula i usitnjavanjem njih pokušala sam promijeniti ta svojstva. Pa za početak, granule su veće čestice koje tvore granulirane materijale, a za njih je karakteristično da ovisno o količini energije, koja je vrlo često jako niska, one se ponašaju kao krutine što je prikazano i na slici. Vidimo da su ovdje granule raspoređene kao nekakve slojeve, te pritisak koji ne vrši jedna na drugu se prenosi tzv. Lancima sile što im omogućava ravnomjerno tapanje. I zasigurno granula ne bi stala ovako da ne postoji sila između njih, za koju je logično pretpostaviti da ako su granule manje, sila između njih će biti manja. I zbog toga sam ja pretpostavila da smanjivanjem granula će brzina otapanja biti veća, da će se granule brže gibati, te da će to utjecati na stvaranje suspenzije, tj. Nekakve homogene smjese kada granule stavimo u otapalo. Ovo je moj prvi eksperiment kojim sam ja pokušala utvrditi brzinu otapanja granule te kako ona ovisi o veličini, tj. Masi čestice. Koristila sam stiropor koji je ovdje predstavljao granulu kojeg sam usitnjavala na polovine, četvrtine, osmine itd. dok nisam dobila zadnju mjerljivu brojku što je 4,7 mg. I tako raspoređene potvice stiropora stavljala sam u vodenu otopinu acetona i mjerila vrijeme koje je potrebno da se granule do kraja otope, tj. Stiropor. Ovo možemo primijeniti i na svakodnevnom životu, kada na primjer neku granulu, na primjer magnezij direkt ili nekakve lijekove stavljamo direktno u usta, one se počinju odmah otapati u slini. U svom drugom pokusu ispitala sam ovisnost brzine čestice o njezinoj masi. Koristila sam iste veličine stiropora kao i u prethodnom pokusu, osim zadnje veličine, čije nedostatak ću objasniti u zaključku. Koristila sam fen koji sam kao na slici postavila na početku cijevi duge 40 cm i potenciometrom sam ga stavila na konstantnu jačinu. Stavila sam kotlicu stiropora na početak i mjerila vrijeme koje je potrebno da ona pređe put od 40 cm. U svom trećem pokusu ispitala sam tzv. Homogenizaciju, tj. Koliko brzo i uspješno će nastati homogena smjesa, u ovom slučaju suspenzija, zato što sam koristila instant kakao napitak. Te hoće li ona biti uspješnija ako koristimo prah ili granule, s obzirom da se u suvremenoj industriji sve više i više koriste granule umjesto praha. Uzela sam instant kakao napitak, 6 grama sam usitnila i u jednu čašu sam stavila tako usitnjeni, a u drugu čašu granulirani instant kakao. I sad ću vam prikazati moje rezultate uz malu napomenu da su u grafovima aritmetičke sredine mojih mjerenja od koje sam svaku ponovila 5 puta. I ovo su rezultati prvog pokusa gdje je iskazana ovisnost brzina otapanja o veličini granula, gdje možemo vidjeti da se smanjenjem mase, tj. Veličine granule, brzina otapanja povećava. Da nemamo previše grešnih pomjerenja, te da se ovo slaže sa teorijskom podlogom i mojom hipotezom koju sam spomenula na početku. Ovo su rezultati gdje je iskazana ovisnost brzine gibanja granule i o njenoj masi, naravno. I ovdje možemo vidjeti također da se smanjenjem mase granule gibaju brže, a razlog tome ću također kasnije napomenuti. I također se ovo slaže sa mojom hipotezom i teorijskom podlogom. Rezultati trećeg pokusa nalaze se na videu koji je dostupan na linku, zbog manjka vremena ga nisam mogla staviti u prezentaciju, ali ovdje sam stavila ključnu fotografiju gdje možemo vidjeti da granule koje su ubačene u njenu čašu su se prvo spustile dolje na dno i počele otapati i stvarati
suspenziju dok se prah nakupio na površini vode i u manjim slojima se počeo polako spuštati dolje, što je također produljilo trajanje otapanja spred stvaranje suspenzije. Moj zaključak je da se granule gibaju brže, što su one manje, zato što kad usipimo granulu, njihova specifična površina je veća, pa tako brže svi dijelovi dolaze do otapala i brže se otapaju. Iz drugog pokusa zaključila sam da se naravno, što su manje, čestice gibaju brže, što možemo primijeniti na tome kada imamo granulu i prah. Naprimjer, kada udahnemo, neće nam trebati ista jačina da udahnemo granulu i da udahnemo prah, u kojima se najčešće nalaze nekakvi elementi koji nisu baš pogodni za čovjekov dišni sustav, pa na kraju može doći i do smrti. A u trećem pokusu sam zaključila da granule lakše savladavaju površinsku napetost, te se time brže otapaju i stvaraju nekakvu homogenu smjesu, koja je zapravo vrlo potrebna u građevini, ali isto tako i u farmaciji. I za nastavak istraživanja definitivno bi unaprijedila svoje metode. Na primjer, stavila bi senzor na kraj cijevi u drugom pokusu i nekakvim Arduino sklopom bi iščitavala točno vrijeme, tako da nemam toliko velike greške. I također bi voljela napraviti sama svoje granule gdje bi mijenjala omjer njihove mase i veličine. I također bi ih voljela ne samo samo napraviti, nego njihova nekakva fizikalna svojstva utvrditi na temelju ovoga. I to je to. U redu. Vidaš prijavim svima 2 minute da se pripremi. Znači ti si u svojoj prezentaciji, da si u svojoj radu koristila samo stiropor ili neke druge materijale? Stiropor i kakao prah. A jesi možda razmišljala o još nekim drugim materijalima koje možda bi se stigla? Jesam, razmišljala sam, ali više razmišljala o tome kako bi sama napravila prave granule, jer bih onda lakše mogla utvrditi i njihov oblik i njihov volume i masu. Dobro, a bi mi mogla možda svojim riječima objasniti što su zapravo granularni materijali? Pa to su materijali koji se sastoje od granula, znači nekakvih manjih dijelova, kao što je na primjer, evo, kakao, nekakvi napici, lijekovi, a sami materijali, ako mi izašli na građevinske materijale, njih ima jako puno. A ima možda između tih granula biološnih sila ili ih nema uopće? Pa definitivno ih ima. Dobro, spomenula si da se koriste u farmaceutske svrhe, imaš možda neki primjer? Pa evo, na primjer, magnezij direkt, on je vitamin koji je, znači ima ga i u obliku tableta i u obliku granula. Dobro. Možeš mi možda vratiti na pokus 2, nisam razumjela tvoj eksperimentalni postav. Ok, znači, ovo što je fen koji je priključen potencijom i kako je mogla nekakvu jačinu ovog fena staviti na najpogodniju brzinu kako bi ona bila konstantna. Cijel služi za usmjeravanje zraka, znači da moje granule ne lete posuda, jer zapravo cilj ovoga je i pokazati da će prah, tj. Što su manje granule letjeti svakdje, a što su veće, znači one staviti na mjesto i biti sigurnije za korištenje. Znači imala sam tu cijel koja je duga 40 cm i na početak nije ovdje gdje je fen. Sam stavila kockicu siropora i upalila stopericu i naravno fen. I čekala sam dok ona ne dođe do kraja cijevi, jer sam stavila vrijeme i izmjerila koliko je vremena potrebno bilo da prođe taj put. Znači zapravo si brzinu mjerila pomoću stoperica sama? Da. Misliš da, da su zbog toga mjerne pogreške velike ili samo? Mislim da su, da, zbog toga velike. Mislim da bi bilo lakše napraviti nekako automatizirano mjerenje, na primjer.
stavim ili na Arduino nešto slično, sastavim program koji će u isto vrijeme paliti i štopericu i fen i staviti senzor na kraju te cijevi koji će, kad skuži gramuru, zaustaviti vrijeme i očitati točno vrijeme koje je potrebno. A jesi u prezentaciji pokazala koja je brzina to zapravo bila? Pokazala sam u grafu. Tako je.